mislim da je ovaj čas najveća pogibelj Svjetska zdravstvena organizacija i Ujedinjene nacije. Gospođa Arne je objavila jučer jedan razgovor o tome i tamo praktički sve piše. Međutim, htio bih vam ukazati što je rekao glavni švicarski državni odvjetnik na tu temu. Kaže, svjetska zdravstvena predstavlja veću prijetnju svijetu od pandemije i bilo koje bolesti. Jer oni sad već razmišljaju o drugim pandemijama. Riječ je o trajnom gubitku kontrole, dakle, nad svim osnovnim aspektima života. To je ono što oni hoće napraviti. Temeljnim pravima, suverenitetom, zdravljem, poslom, privatnošću. Dakle, ukratko, ukida se dosadašnji ustav država. Neće biti nikakve zaštite od zlouporabe moći, jer će svjetska zdravstvena postati, ukoliko naravno je to prođe, a se nam da neće, postati globalni diktator bez odgovornosti prema narodima i ljudima općenito. Oni to rade kroz dva elementa. Jedan je međunarodni zdravstveni propis, a drugi je ugovor o pandemiji, gdje oni proglašavaju pandemije kako hoće, cjepiva kako hoće, a ti novci od tih cjepiva završavaju džepovima ljudi koji financiraju svjetsku zdravstvenu. I molim vas samo da obratite pažnju na Povelju Ujedinjenih nacija, dakle član 1, koja kaže, govori o načelima suvereniteta i samoodređenja. Dakle, to je potpuno zanemareno. I ta odredba se primjenjuje čak i u vrijeme izvanrednog stanja koje ugrožava život osoba. E sad, dolazimo zapravo do biti problema, a to je financiranje. Doprinosi članica država su danas 16%, znači minorni. Ostatak novca Svjetska zdravstvena dobiva iz takozvanih filantropskih udruga. To su Bill and Melinda Gates, Gavi, Rockefeller Foundation, engleski, ne mogu se sad sjetiti, nije ni bitno. Uglavnom, to je negdje oko 80 i nešto posto sredstava, a ta sredstva koja oni dobivaju iz tih karitativnih ili filantropskih organizacija im kažu šta moraju raditi. Dakle, ako se ne znam dogodi svinjska gripa negdje u Africi, Gates će napraviti, financirati izradu cjepiva i ta cjepiva će završiti u džepovima tih filantropa. Zato sam ja i napisao jedan članak o tome da su to zapravo licemjeri, a ne nikakvi filantropi. Ima nekoliko vrlo dobrih filantropskih organizacija, da ne bi pomiješali. I šta oni zapravo hoće? Države članice gube kontrolu. Sve preporuke postaće obavezne, dakle, pitanje je tko je to odlučio. Mi smo imali dvije osobe u delegaciji, ministar se nije usudio doći, nije se usudio ni Capak doći, pa su poslali Markotićku još nekako. Implementacija, dakle izvršenje će se nadzirati i provoditi, ali iz svjetske zdravstvene. Cijela zdravstvena industrija i pojedinac podliježu, dakle, globalnom utjecaju, digitalni sustav se uvodi nadzora, države članice bit će obvezne proizvesti dijagnostičke alate i eksperimentalne lijekove određene od strane svjetske zdravstvene, ne znam kako će to uspjeti, i koncept jedno zdravlje kako ga odredi svjetska zdravstvena je potpuno krivi medicinski koncept. Sjedio sam dugo godina u Europskom takozvanom ministarstvu za zdravlje i mi smo doveli do jednog novog koncepta, to je personalizirana integrativna medicina. A ne da vam naprave cjepivo i kažu svi se moraju cijepiti bez obzira kako je njihovo fiziološko i patološko stanje. Nešto malo o COVID-u, moram tako brzo proći kroz to, ali mogu vam reći da mediji počinju probijati led. Washington Times je napisao vakcine ne rade, maske ne rade, na naslovnoj stranici. Sve što nam je vlada govorila o COVID-19 je krivo. Onda imate The Irish Light je rekao Pfizer je znao da vakcine ubijaju. Članak na naslovnoj stranici. I onda imate ti nekoliko tisuća znanstvenih radova koji su se teško probili. Jedan od naših radova koji je objavljen sa Austrijancima je čekao godinu i pol da bude objavljen.
a koji govore dakle o štetama ovih cjepiva i cijelog tog koncepta. I sad ono što sam htio reći je kako pristupiti znanstvenoj krizi. Onako potpuno drugačije nego što je to, na primjer, naša vlast. Kad dođe dakle do krize, voditelji javnog zdravstva trebali bi dati prednost transparentnosti i promicati otvorenu raspravu. Sljedeću hitnu javnu zdravstvenu situaciju treba dočekati s puno više poniznosti i manje arogancije. Ja kad se sjetim onog stožera i onih njihove arogantnih pojava i izjava, meni je zlo. Povjerenje javnosti u medicinske znanstvenike palo je u Americi na 29%, bilo je 100%. To su samo neki podaci. I onda imate pitanje medija. Gradonačelnik je dobro rekao. Mark Crispin Miller je profesor medijskih studija u sveučilištu u New Yorku, jedan od ključnih stručnjaka za propagandu u svijetu. Rekao je sve u vezi s covidom remek dijelo je propagande. To je prema mnogim stručnjacima i obznanjenim tajnim dokumentima program ubojstva, invaliditeta, sterilizacije koji je prema CDC-u, to je ona američka centar za kontrolu bolesti, uključivao više od 675 milijuna injekcija biološkog oružja samo u SAD-u. Dakle, COVID je biološko oružje. To je izjavila američko ministarstvo obrane. Šta vi mislite? I ne samo oni. Ne samo šta mislite, je li ili nije? Je li vaše mišljenje isto tako ili nije? Zato su dakle izravno odgovorni, kako ih često naziva u javnosti, lažljivi mainstream. Tako on kaže. Znači, on kaže čak da to nije mainstream, nego korporativni medij. Da li su znali? Znali su, već sad je nedavno su hakeri probili jedan mail od direktorice ravnateljice Američkog centra za kontrolu bolesti. U siječnju 21. je znala dakle, da cjepiva nisu učinkovita, da sprječavaju u sprječavanju zaraze, da su opasna, ali i dalje svjesno lagala i CDC je lagao i godinu dana su još uvijek javno govorili drugačije. Nadalje, institucije, znanstvenici, mediji, fact-checkeri su također još u siječnju 21. to znali. Lagali su o uzrocima smrti COVID-a. Ja ovdje govorim samo ono što je dokumentirano. Direktor National Health Service u Engleskoj je potvrdio da su liječnici lagali da je COVID uzrok smrti kako bi stvorili iluziju pandemije. Prije COVID-a 4 vrste upale pluća u Engleskoj su bili glavni uzroci smrti. Ali sa proglašenjem pandemije, dakle u novo uvedenom sustavu medicinskih ispitivača za potvrđivanje smrti, medicinski ispitivač je potvrđivao sve vrste smrti od upale pluća kao smrtne slučajeve od COVID-a. Ovaj državni odvjetnik švicarski kojeg sam spomenuo je čak rekao da je Svjetska zdravstvena dala nalog švicarskoj vladi da sve smrti, pa čak i saobraćajne nesreće, proglašavaju kao smrti od COVID-a. Dakle, nije samo Svjetska zdravstvena i Englezi, već i CDC američki manipulirao kodovima, dakle međunarodnom klasifikacijom bolesti, kako bi prikrio činjenicu da su cjepiva protiv COVID-a uzrok smrti na izvornim smrtovnicama. Dakle, cjepiva protiv COVID-a navedena su kao uzrok smrti u smrtovnicama, iako je postojao sustavni pritisak da se ta činjenica zanemari. Međutim, kada je CDC primio smrtovnice, često su prikrivali ulogu cjepiva u uzroku smrti i rutinski su činili prijevaru podataka odbijajući dodijeliti odgovarajući kod za nuspojave cjepiva koji bi onda odgovarao uzroku smrti navedenim u smrtovnici. To potvrđuje i jedna naša patologica da se događa u jednoj od naših bolnica, vjerojatno je drugima. I sad bih rekao nekima koji možda sjede ovdje i cijepljeni. Ne moraju svi oni koji su primili messenger RNA cjepivo biti u strahu. A reći ću vam zašto. Prvo, jako je puno šihta ili serija cjepiva, vrlo vjerojatno različitog sastava
i neko spominje 2000 tih serija ili šihti. Službeni podatak danske vlade, neki dan je objavljeno, tu sam vam dao poveznicu, je da je Danska primjenjivala oko blizu 40 šihti, koje su bile potpuno neujednačene. Samo mali broj šihta veže se uz fatalne i štetne učinke. Bilo je selektivnog ubadanja, bilo je kupovanja potvrda o ubadanju. Podaci o razlikama šihta na cjelokupnoj danskoj populaciji su nedavno objavljeni i sad što je najzanimljivije, pokazano je da je jedan veliki, otprilike kažu pola, ja ne mogu vjerovati, ali moguće da je istina, da je pola cjepiva bilo placebo, jer nisu išli na kontrolu kvalitete. Međutim, štete ozbiljne protiv COVID-a postoje, imate sustavni pregled nekoliko autora koji su pročitali praktički sve radove i oni kažu, ja sam sašao samo na jedno. Mnoge studije bile su vrlo loše kvalitete i objavljene u časopisima koji nisu uspjeli identificirati temeljne pogreške. Ozbiljne štete, to jest one koje sprečavaju svakodnevne aktivnosti, bile su premalo prijavljivane u randomiziranim ispitivanjima. Regulatori lijekova i druga tijela vrlo su sporo pratili signale ozbiljnih šteta i preporuke za cijelu populaciju za cijepljenje i docijepljivanje zanemaruju, dakle, negativnu ravnotežu koristi i štete u skupinama niskog rizika, to su djeca, ili ljudi koji su već oporavili se od COVID-a, oni koji imaju prirodni imunitet. Da je bilo problema sa znanstvenim radovima koji su zagovarali COVID mjere, bilo je rečeno i na okruglom stolu u Zagrebu koje je organizirala gospođa Šebalj. Ja sam tamo rekao, čini mi se da će se morati ti radovi revidirati i evo nedavno je izišao jedan podatak da je 300 znanstvenih radova koji su išli u prilog COVID-u povučeno iz štampe. Iz raznih razloga, nemam vremena pa nisam tu nabrajao. Da, ovo je bitno, možda, možete vratiti ovu jednu sekundu. Ako ne možete, nema. Evo, dakle, cenzura je neviđena. Obama, koji ja smatram jednim od možda najvećih, neću dužan izraz upotrijebiti, ali jedna izuzetno kontroverzna osoba, je rekao sve veći izazov s kojim se suočavamo kao posljedicu interneta, to je dakle konstatacija i potreba je za kibernetičkom sigurnošću povećana i vjerojatno misli na sebe i na globaliste koji se boje tih slobodnih medija s pravom, jer on kaže moramo još više uvesti cenzure. Dakle, to je grozno čuti u situaciji kad u zadnje 3 godine imamo možda najveći trenutak cenzure u modernoj povijesti, a cenzura je štitila pogreške vlade i korporativni profit, dok je nanosila štetu svima nama. Dobro, idemo prema kraju. I sad, Fabien Durel je u časopisu Surgical Neurology International izlistao popis metoda koje farmaceutske tvrtke koriste za oblikovanje i kontrolu znanosti, ili kako on kaže, Big Pharma ugrožava javno zdravlje. Na jednom od tih javnih, možda čak i u Saboru, ja se ne sjećam više, ja sam rekao da kad se javi jedan capak ili ministar ili bilo ko može osporiti jedno od ovih 14 točaka. Niko se ne javi. Prva, falsificiranje, klinički ispitivanje i nedostupnost podataka. Dovoljno je samo pogledati zabranjene one izvještaje od Pfizera koje je sud razotkrio, hvala Bogu, pa da vidite kako su oni to radili. Lažne studije, studije sukoba interesa, prikrivanje kratkoročnih nuspojava ugoda, prikrivanje činjenice da nema saznanja o dugoročnim učincima ugoda COVID-19, sumnjiv sastav vakcina protiv COVID-a s mnogim sastojcima koji uopće nisu navedeni. Samo ću vam pokazati jedan od njih, prikazati dva, a to su grafen oksid i koji je toliko štetan da nikad ne bi dobili potvrdu da upotrijebe, čak i u procesu proizvodnje vakcina, i plazmidi
od kojih se ovi naši pravi molekularni biolozi križaju kad čuju da su plazmidi cijepljivi. I neadekvatne metode ispitivanja. Onda 8. Sukob interesa unutar vlada i međunarodnih organizacija, podmićivanje liječnika, omalovažavanje renomiranih znanstvenika koji izražavaju različita stajališta, zabrana alternativnih učinkovitih tretmana, neznanstvene protumjere koje guše slobode. Vlada koristi modificiranje ponašanja i tehnike društvenog inženjeringa da nametne izolacije, nošenje maski, prihvaćanje cjepiva, dakle potpuno krive mjere. Čak su epidemiolozi sa 3 najveća sveučilišta, Oxford, Stanford, Harvard i mislim da još jedno, rekli da su to u početku pandemije, da su to neprimjerene mjere. Dakle, oni su epidemiolozi. I znanstvena cenzura medija kao zadnji. I sad, naravno, nakon svega toga nam se nameće nekoliko neugodnih konstatacija i ključnih pitanja. Dakle, prvo, značajan dio populacije bio je uvučen u ovo, razlozi su različiti, neću sad pojedice spominjati, i dalje se propagiraju cijepljivo i mjere, pitam se dakle na temelju kojih istraživanja, gdje su ti podaci, zašto ih se ne da jasno u javnost. Vi ne možete dobiti podatak niti o sastavu cijepiva od našeg Halmeda. CDC, FDA, EMA, pa i naš Halmed, dakle nemaju originalne podatke o sastavu i učincima cijepiva, ali izdušno i bez informiranog pristanka nameću populaciju. A to se pravda poštivanjem regulative. Znači šta su oni radili? Oni su se oslanjali na EMU, to je ova evropska, a EMA je rekla ne, svi sastojci su deklarirani od proizvođača. Znači oni su de facto dobili informacije od proizvođača, a vama su davali cjepiva koja nisu apsolutno ni malo provjerena. Već su slušali. I dakle, po meni mi smo došli sad do točke kada više ne možemo raspravljati o tome da li je takozvano cjepivo dobro ili nije. Već kako prekinuti taj cirkus viciosus, taj krug. I sad na kraju vi ćete čuti od ljudi koji su puno bolje upućeni od mene, ali mislim da imamo nekoliko izazova koje treba napasti kao što se napali ovo s COVID-om. Tragovi na nebu ili metalno nebo, kažu vani u literaturi bye bye blue sky. Ako pogledate i ako vidite, danas je to i priznato, čak i CIA priznala i bivši ravnatelj da su unutra ali teški metali i otrovi, da se pokušava zasjeniti sunce, da bi se klima mijenjala. Elektromagnetska zračenja i nove tehnologije, nove pandemije i cijepljenje. Dakle, ulaganje sredstava u nova cjepiva koja će sva biti na bazi messenger RNA navodno. To je medicinska tortura, a jedina svrha je zaštita, a ne zdravlje. Čak je neko u parlamentu izjavio da je zapravo briga za zdravlje čovjeka prazna školjka. I nova organizacija nadnacionalnih struktura koje dokidaju suverenitet, to su Svjetska zdravstvena ujedinjene nacije, Europska unija, nažalost, koja se potpuno izrodila, i Svjetska banka, naravno. Ima ih još, to je samo sve polako da je. Evo, to bi zapravo bilo sve. Hvala vam lijepo.